Srpsko sokolsko društvo Soko iz Dobruna dodijelilo je spasilačkom klubu Wolf iz Foče srebrni orden Sokola za nesebično spašavanje ljudi i imovine u nizu akcija na prostorima Republike Srpske. U obrazloženju odluke o dodjeli visokog priznanja ističe se da je ovaj klub osnovan prije 11 godina i koji čine 84 člana, prvi kad treba pomoći unesrećenim i stiže tamo gdje niko drugi ne može. Ovo je ogroman vjetar u leđa našoj spasilačkoj službi i ovo samo daje više snage svima nama. Jednostavno, mi ćemo nastaviti da i dalje radimo ovo što najbolje umijemo. I osnovni primaran cilj bit će nam i dalje spašavanje ljudskih života, odnosno pomoć čovjeku u nevolji. Orden je na manifestaciji Bogojavljinsko plivanje za krst časni predsjedniku Wolfa uručio predsjednik Sokola Slavko Heleta. Srpsko sokolsko društvo Soko iz Dobruna kod Višegrada između ostalog prati aktivnosti brojnih društava i udruženja građana na području Mitropolije Dobrobosanske i među njima je prepoznalo spasilački klub Wolf iz Foče kao jedan od najaktivnijih, najznačajniji koji svojim humanitarnim, spasilačkim i drugim akcijama prednjači na području Gornjeg Podrinja Sarajevsko-Romanijske regije Republike Srpske i šire. Ovaj klub okuplja ljubitelje prirode, planinare, alpiniste, ronioce, instruktore ronjenja, gorske vodiče, skipere, kao i spasioce na otvorenim vodama, pa i članove Gorske službe spašavanja i podvodne deminere. Za svoj dugogodišnji rad više puta je odlikovan. Zanimljivo je da nijedna zajednica ili organizacija ne finansira aktivnosti fočanskih spasilaca, već oni sve rade na dobrovoljnoj i amaterskoj osnovi.